Proteklog je tjedna obilježen Međunarodni dan sigurnijeg interneta. Taj dan pada 8. veljače, a u Zagrebu je obilježen prošle subote na Zrinjevcu. Posjetitelji su dobili informacije o sigurnijem korištenju interneta i mobilnih telefona. To je više od igre. To je tvoj život. Tema je ovogodišnjeg dana sigurnijeg interneta koji se ovoga puta posebno osvrće na korištenje društvenih mreža i online igranje igara. Prošle godine čak 65 država sudjelovalo u različitim aktivnostima kojima se pokušava podići razina svijesti javnosti o potrebi zaštite djece i mladih od opasnosti na internetu. Dan sigurnijeg interneta obilježava se od 2004. godine, svaki drugi dan, drugog tjedna, drugog mjeseca u godini. Ove godine dan sigurnijeg interneta održava se 8. veljače. Organizacija ovog dana važna je utoliko što pokušava javnosti pokazati važnost sigurne i odgovorne uporabe tehnologije. Na infoštandovima postavljenima na Trgu Nikole Šubića Zrinskog, posjetitelji su mogli dobiti sve informacije o aktualnim projektima zaštite djece od opasnosti na internetu, koje provode tijela državne uprave, te nevladine udruge i organizacije. Uz to što je tehnologija sjajan alat za informiranje, učenje, zabavu, komunikaciju, moramo obratiti pažnju na sigurnost. Pogotovo kad su u pitanju djeca i mladi, objektivno oni imaju manje razvijene socijalne osjećaje i parametre. Cilj akcije je promicanje sigurnije upotrebe interneta, mrežnih tehnologija te mobilnih telefona, kao i borba protiv protuzakonitih i štetnih sadržaja te ponašanja. Već smo upoznali djevojka iz osnovne škole Veliki Bukovec koje su u sklopu akcije Sigurniji internet napravile multimedijalne projekte kojima upozoravaju na opasnosti na internetu. Događanje na Zrinjevcu je bilo izvrsno. Naime, na jednom mjestu su okupljene udruge, institucije, tvrtke koje se bave sigurnim internetom i vjerujem da su na taj način kvalitetnije pružene informacije i to vrlo širokom krugu korisnika. Koliko ste upoznati sa svim mogućnostima koje roditelji imaju da bi djeca bila sigurnija na internetu? Pa relativno jesam, u školi smo baš prije neki dan o tome govorili na roditeljskom sastanku pa su nas evo i tamo još malo educirali, ali trudim se biti u toku. Kako štitite svoje dijete kad se služi internetom? Pa uglavnom tako da nam je kompjuter da ga vidimo, ne? Kad gleda kako surfa. Ne? Ima neko ograničeno vrijeme koje dnevno smije provesti na internetu? Da, preko vikenda sat vremena dnevno. Mi smo dosta upoznati sa sigurnošću, ali smo oba dvoje informatičke struke, a štitimo se tako sad kako sjedimo sa djecom dokle zapravo sa starijim sinom dokle radi na internetu, odnosno ne puštamo ga da sam traži nekakve sadržaje, nego jednostavno da pratimo i upućujemo na sadržaje koji su primijenjeni za njih. A osim toga imamo uključeno i obiteljsku sigurnost na operativnom sustavu, tako da su zabranjeni svi oni sadržaji koji nisu primjereni za djecu. Akciju podupire i Centar za nestalu i zlostavljenu djecu, na čijim se web stranicama mogu pronaći informacije o opasnostima koje vrebaju na internetu, te softver za filtriranje i blokiranje nepoćudnog sadržaja i web stranica. Do sad smo proveli preko 20 i nešto projekata. Ono što smo primijetili, odnosno na kojem smo radili najveće projekte, to je da smo napravili program Sini sigurno na internetu koji besplatno mogu ljudi, građani i roditelji skinuti sa naših web stranica, tako da djeca mogu sigurno koristiti računalo kod kuće. U okviru dana sigurnijeg interneta, posjetiteljima su se dijelile poruke usmjerene na ukazivanje rizika s kojima se mladi suočavaju na internetu. Maltretiranje na Facebooku najčešće se događa između vršnjaka, a malo je roditelja koji znaju da djeca ne smiju imati Facebook profile. Ja mogu najaviti dakle, da ove godine ćemo sasvim sigurno krenuti sa opsežnijom kampanjom u tom pravcu, dakle u pravcu promoviranja sigurnije korištenja interneta i mobilnih telefona. Višesatno događanje uljepšali su zagrebački mališani nakon kojih je pjevala Kim Verson. Svi posjetitelji kući su otišli s mnoštom informacija o sigurnosti, lecima i balonima, koji će ih podsjećati da sjede u svoju djecu dok surfaju internetom. Propustili ste neki prilog ili želite još jednom pogledati neki zanimljiv prilog iz naše emisije? Potražite nas na YouTube-u. U bilo koje vrijeme s bilo kojeg mjesta na e-Hrvatska TV kanalu možete pogledati prijašnje emisije www.youtube.com/e-hrvatska-tv.